Pozdrav svima. Danas ću vam pokazati kako zamijeniti treće stop svjetlo na Renault Sceniku iz 2012. To je Renault Scenic trojka prije redizajna. Znači, ovo treće stop svjetlo ne radi. Ovo je prvi popravak koji imam na ovom autu, pa krenimo. Otvaramo prtljažnik. Skidamo, vidite, ovu plastiku. Samo sa rukom. Evo, to je to. Stavljamo ovdje. Kao što vidite, sa ove unutarnje strane dolazi, imamo ove zakačke. Zakačke pritisnemo, ovdje jedna čak i fali. Evo, ona je popustila. Sad ćemo izvaditi. To. Ovdje imam konektor. Iskopčamo, a ovdje je brizgaljka za pranje stakla. Samo ćemo lagano. I evo, ona je vani. Sad ćemo staviti novu. Evo, ovdje je stara. Ovdje je nova. Ide samo u originalu. Znači, zamjenske nema. Ovdje vidite originalni broj. A ima i ovdje. Sad ćemo je montirati. Znači, stavit ćemo. Ovu brizgaljku. Evo. Kad čujete klik, znači sjela na mjesto. Stavit ćemo i... Sad ćemo isprobati da vidimo ako to radi. Evo, vidjeli smo da radi. Znači, možemo staviti unutra. Evo, to je to. Da vidim, ovo je sve ulovilo kako. Još samo ovo lajsnu.
I evo, ekipa, to bi bilo to. Zamijenili smo treći stop svjetlo, tako da budemo tehnički ispravni u prometu i nadam se da vam je bio video zanimljiv. Ako da, molim vas, podržite me, kliknite like, ostavite komentar i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Pozdrav, bok!